Bog Amsterdam, evo nas, imamo prisjedanje i idemo istražiti malo grad. Prvi put sam ovdje, Matko je prvi put ovdje, idemo vidjeti šta ima danas, samo danas kiša neće uloviti. Pozdrav svima! Pozdrav! Ajde. Matko! Princeza Diana! Jao! Čekaj, ali to imaš i... Ko su ta dvojica? Koliko ih može kliknuti u 30 sekundi? Ovo je Madame Tussauds. Vidiš što je mala? Vidiš što je mala? Keep it up for